Pozdrav, ja sam Nenad i danas ću vam pričati o pivskom stilu IPA. Živjeli! IPA je pivski stil kojeg odlikuje intenzivna aroma, okus i gorčina. Aroma može podsjećati na tropsko voće, grape, ananas, borovinu, breskve i to sve uglavnom dolazi od hmelja. Početkom 17. stoljeća otkrio se novi način sušenja slada i s njime se pojavio svijetli slad. A sa svijetlim sladom smo došli i do svjetlog piva ili po engleskim pale ale. Zbog loše kontrole fermentacije pivo se kuhalo od 10. do 4. mjeseca i tu dolazimo do Oktober ale-a. Oktober ale je pivo sa visokim postotkom alkohola, hmeljeno sa svježim hmeljem, jako hmeljeno. Najveća razlika od današnjih IPA je to što je odležavalo od 9 mjeseci do 3 godine. Bow pivovara George Hudsona je bila glavni izvoznik piva za Indiju. Ljudima u Indiji se jako svidjelo to svjetlo, jako i zahmeljeno pivo. Tek početkom 19. stoljeća počinju se reklamirati kao piva kuhana za indijsko tržište, a 1828. indijske novine ih reklamiraju kao novo pivo India Pale Ale. Krajem 19. stoljeća popularnost IPA opada, pijanstvo na ulicama se sve manje tolerira, ljudi piju lakša piva s manjim postotkom alkohola, piju lagere i bliži se Prvi svjetski rat i kriza. IPA postiže novu popularnost pojavom craft pivovara. 1975. Anchor Brewery kuha Liberty Ale, zatim Sierra Nevada pravi Celebration Ale i 80-ih kreće craft revolucija u Americi, a nakon toga i u svijetu. Kod pivskog stila IPA važno je spomenuti i dry hop ili suho hmeljenje. Ovisno kada dodajemo hmelju pivo, od hmelja dobivamo gorčinu, aromu i okus. Gorčina dolazi od alfa kiselina, a aroma i okus dolaze od ulja. Kuhanjem hmelja dobivamo više gorčine dok ulja islape te gubimo aromu i okus. Dry hop je ubacivanje hmelja u pivo za vrijeme ili nakon fermentacije. Tako izvlačimo maksimalno arome i okusa bez dobivanja gorčine. Posljednje izdanje vodiča kroz stilove piva BJCP navodi 9 različitih stilova IPA. Kako craft pivarstvo potiče i iziskuje kreativnost, u zadnje vrijeme se pojavljuje sve više različitih stilova IPA. Kod svih ovih piva hmelj je u prvom i zadnjem planu, dok je razlika u gorčini, postotku alkohola, boji, gustoći, punoći tijela. IPA je predviđena da se pije izuzetno svježa. Ovo je bilo ukratko u IPA-ma. Živjeli! Ja bih vam još rekao puno toga, Ajde, naporan si, ovdje ljudima. ali još samo